U ovom ajetu imamo tri vrste propisa shodno našem ovom savremenoj ovoj podjeli. Ili podjeli koja, bolje kazati, nije bila poznata kod prvih generacija. A to je akaid. Prve generacije nije znala za akaid, je li tako? Oni znali za akaid, ali nije ta podjela bila takva. Nije podjela bila takva. Ibn Mesud nikad nije čuo za iklab. Niti ovaj neko drugi od ashaba. Ali su znali šta je iklab kada uče Kur'an. Pa je ovo podjela. Ima akaid, ima propisi, temelj islama, namaz, zekat. I ima ahlak. A na čelu toga ahlaka je sabor. Ništa nije bolje od sabora izvan zadovoljstva Allahom gospodarom te barake. Kako su govorili učenjaci iz prvih generacije. Pa su spomenuli, znači, tri vrste ovdje. I pomenut je akaid i spomenut je sabor, ovaj ahlak, što ukazuje da ima jaka veza između čega? Vjerovanja i ahlak. I da čovjek mora svojim vjerovanjem da ga mora promijeniti vjera na bolje i mora utegnuti njegov ahlak, jer je poslanik sa svojim poslan da potpuni ljudske čudi. Tako. Pa vjera mijenja čovjeka.